Kako ste vi vidjeli tu četvrtfinalnu utakmicu? Pa evo, jučer sigurno bila naša najbolja utakmica na turniru. Stvarno smo igrali odličnu obranu, naravno na čelu sa našim golmanom Bijačem. Mislim da je uvijek lakše igrati obranu kad imaš tako vratara iza sebe. Ali nismo ništa napravili, nema nekakvog prostora tu za slavlje. Sutra nas čeka najbitnija utakmica protiv mladih fanatičnih Mađara. I ako uspijem ponoviti igru od jučer, ja sam uvjeren naš pobjedu. Da, koji je recept za pobjedu? Spomenuli ste tu obranu, je li to taj ključ uspjeha protiv Mađarske? Pa mislim da je obrana, iz obrane se dobija napad, ja tako uvijek gledam na utakmicu. I ako budemo zaustaviti njihovu brzu kontru, njihove te šutere, da imamo velike šanse za pobjedu. Ono što je bitno, popravila se realizacija igrača više, znamo da protiv Crnogoraca je to bilo jako loše, ali evo već u sljedećem dvoboju je bilo onako kako je zapravo treba. Pa je, igrač više je, ja moram reći, najlošiji segment naše igre od kada je počelo Europsko prvenstvo i stvarno smo analizirali to i vježbali smo i evo, uspjeli smo poboljšati, ali ja se nadam će biti još bolje. Kratko samo prognoza dvoboja Španjolska-Italija, kome tu dajete veće izglede za finale? Pa ne znam, to je stvarno jedna utakmica koja mene isto strašno zanima, obe ekipe su top. Ne znam, stvarno će nijansa odlučivati.